kokos torta sa turskim keksom, sastojci za koru. 300 g keksa, 200 ml mleka za fil. 1 le mleka, 1 kesica pudinga, slatka pavlaka, 60 g gustina, 8 punih kašika, šećera, 2 kesice, vanilin šećera, 10 g želatina, 200 ml slatke pavlake, 100 g kokosa za dekoraciju. 2 kjesice krem šlak od čokolade 100 ml mleka 50 g čokolade priprema od celokupne količine mleka izdvojiti 100 ml, dodati u njega želatin u granulama te pomešati i ostaviti po strani da nabubri. Od preostale količine mleka izdvojiti 200 ml pa razmutiti u njemu puding sa ukusom slatke pavlake i gustin. Ostatak mleka sipati u šerpu dodati šećer i vanilin šećer. Pa kuvati dok ne proključa, potom sipati razmućeno smesu sa pudingom i gustinom i nadalje kuvati. Neprekidno mešati dok se ne zgusne. Uskuvani fil umešati kokos i nabubreli želatin. Fil mešati dok se želatin ne rastopi u njemu, a zatim ga ostaviti po strani dok se potpuno ne ohladi. Slatku pavlaku umutiti u čvrst šlag. Kašiku po kašiku šla dodati u ohlađeni fil i mutiti mikserom dok se ne dobije ujednačena masa. Turski keks nakratko umakati u mleko i slagati ga na tacnu za posluženje, oblikujući pravo oniko od 15 komada keksa. Preko podloge od keksa naneti četvrtinu fila od kokosa. Isti postupak filovanja, red keksa red fila. Ponoviti još četiri puta. Krem šlag od čokolade umutiti sa mlekom i njime premazati filovanu tortu. Čokoladu rastopiti na pari i poprskati je preko krem šlaga. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.